Naš novi trener je Toni Govan. Dobro došao, Toni. Imamo tešku situaciju sad u klubu što se tiče bodove. Eto, razišli smo sa Robijom. To je tako u nogometu, to je tako u životu. I evo, Toni je mlad trener ko želi se dokazat, i ako se već dokazao, već nama se dokazuje ovako i onako, to Toni zna. Želimo puno sreću i da vrati nama vjeru u ostanak u prvu ligu. Naravno da sam gledao cijelu HNL ligu i sve utakmice. Pa Rudeš je, takvi dojam je neki da je Rudeš krenuo u sezonu što se tiče igara, to je bilo dosta dobro. Jednostavno rezultati to nisu pratili, pa svi se sjećamo utakmice sa Osijekom koja je u jednom scenariju otišla u suprotnom smjeru, gdje se utakmica i ko 3-2 mogla otići u 4-2, pa opet da se završi sa bodom ili sa 3 boda. Pa i u Puli jako dobrih pola sata, jednostavno fali taj gol, nikako nije ta dobra igra da se potvrdila s nekim bodovima, izuzev utakmice gdje se uzeo bod tada u Puli, ali dojma sam da je trenutno bodovno stanje manje nego što je trebalo biti s obzirom na igre pružene u ovih prvih 7 kola. A ono što je bolje, znači bolje onako, iskreno mora biti bodovno stanje mora biti bolje, ali to je sve posljedica igara, posljedica stanja na terenu. Poznajem skoro sve igrače. Znam što sam radio u Solinu godinu i pol dana za njih i znam praktički sve te igrače koji su bili prošlu sezonu tu i preprošlu. A ima tu dosta igrača koji sam vodio i u Slaven Belupu i u Hajduku kao pomoćni trener, od Tome Srbljinovića, Pasaričeka i još njih par, Šehić je sada došao. Tako da tu su igrači sve koje ja poznajem s terena, tako da problema s adaptacijom na igrače neće biti nikakvih.